Recimo da je za statički određen nosač na slici potrebno odrediti vertikalnu reakciju oslonca VA. Ako malo bolje pogledamo ovaj nosač, vidjet ćemo da tu reakciju ne možemo izračunati na uobičajen način, tako što bismo recimo ispisali izraz da je suma momenata u ovom zglobu s lijeve strane jednaka nuli, jer nam je u tom slučaju nepoznata sila u ovom ovdje štapu. Tako da se ovdje u stvari radi o statički određenom nosaču druge vrste. Statički određeni nosači druge vrste su nosači koje ne možemo dekomponovati i svesti na najprostije oblike kao što su prosta greda, luk na tri zgloba ili konzola, koje u suštini znamo vrlo jednostavno da riješimo, pa takve nosače onda rješavamo obično principom virtualnog rada. Da bismo znači izračunali reakciju ovog oslonca primjenom principa virtualnog rada, potrebno je da uklonimo tu vezu na nosaču čiji uticaj tražimo, u našem slučaju to je oslonac A, i da njen uticaj zamijenimo njegovom reakcijom, to znači silom VA. Sada, time što smo uklonili ovaj oslonac, mi smo dozvolili pomjeranje ove ovdje tačke, vertikalno pomjeranje te tačke. Samim tim, od stački određenog nosača koji je bio i kinematički prosto stabilan, dobili smo mehanizam s jednim stepenom slobode pomjeranja. Iz principa virtualnog rada slijedi da bi mehanizam bio u stanju ravnoteže, suma radova svih spoljašnjih sila koje djeluju na taj mehanizam uslijed proizvoljnog generalsanog pomjeranja mora biti jednaka nuli. S tim da sada ovdje pod spoljašnjim silama računamo i ovu silu reakcije oslonca VA. Da bismo znači ovdje mogli ispisati jednačinu za sumu virtualnog rada, moramo prvo odrediti plan polova i međupolova ovog mehanizma, znači ploča od kojih je ovaj mehanizam sastavljen. Pa onda prvo označavamo ploče, ako ovo znači označimo kao ploču 1, ovo kao ploču 2, ovo kao ploču 3 i 4, sada znači možemo odrediti njihove polove i međupolove, pa je znači odmah vidimo sa slike da se polovi ploče 3 i 4 moraju nalaziti u osloncu B, pošto je on nepomjerljiv. Isto tako vidimo iz Arnold Kennedyjeve teoreme koja glasi da se dva pola i međupolo dve ploče moraju nalaziti na istom pravcu. Ako je ovo ovdje međupol ploče, pa da promijenim boju, ako ovo ovdje međupol ploče je 4 i 2, znači ovo 2, 4, onda se pol ploče 2 mora nalaziti na ovom pravcu. Isto tako, pol ploče 2 se mora nalaziti i na vertikalnom pravcu koji je određen osloncem C. Znači, pol ploče se mora nalaziti na pravcu upravno na dozvoljeno pomjeranje neke tačke. Pošto se ova tačka može pomjerati samo lijevo-desno, znači da se pol ploče 2 mora nalaziti na ovom ovdje vertikalnom pravcu. Pa je znači pol ploče 2 u ovoj ovdje tački gdje se ta dva pravca sjeku. Iz geometrije onda određujemo da je on na visini 4, da je znači ova ovdje udaljenost vertikalna 4 metra. Dalje onda, kada smo odredili pol ploče 2, možemo odrediti i pol ploče 1 iz uslova da se on mora nalaziti na, da se dva pola i međupol moraju nalaziti na istom pravcu. Znači on se mora nalaziti na pravcu koji je definisan polom ploče 2 i međupolom O1-2 koji je ovdje. Znači pol ploče 1, ovo je ovdje greška, mora se nalaziti na ovom ovdje pravcu. Isto tako, pol ploče 1 se mora nalaziti na pravcu definisanom polom ploče 3 i međupolom O1-3, a to je ovaj ovdje zglob. Znači da se pol ploče 1 mora nalaziti na ovom pravcu, pa ću to napisati ovako. I znači gdje se sjeku ta dva pravca dobijamo pol ploče 1. Iz geometrije isto tako računamo, znači da se on nalazi na dve trećine ovog ovdje raspona posmatranom sa desne strane ili na jednoj trećini tog raspona ako posmatramo s lijeve strane. Pa onda, pošto ovdje ovaj štap, pošto je ovaj ovdje pravac pod uglom od 45 stepeni, znači da je i ova vertikalna udaljenost isto toliko. Znači ako ovaj ovdje raspon bio 4, onda je jedna trećina od 4, 4 trećine. Pa je to i iskotirano. Sada kad smo odredili plan polova i međupolova ovog mehanizma, možemo zadati proizvoljno generalsano pomjeranje.
Kada kažem generalno pomiranje, to znači da se ne ograničavam na striktno na pomiranje, nego mislim uopšteno da li na pomiranje ili obrtanje. Znači možemo zadati pomiranje ove ovdje tačke ili možemo zadati obrtanje neke od ploča. Pa recimo ako zadamo da je obrtanje ploče 2 jednako 1 i da je ono u smjeru suprotnom od kazaljke na sat, onda to označimo ovako i napišemo da je delta phi 2 jednako 1. Onda na osnovu toga možemo odrediti obrtanja svih ostalih ploča. Znamo onda da nam je vertikalno pomjeranje ove ovdje tačke jednako obrtanje puta odgovarajući krak, a krak je udaljenost upravna na pravac pomjeranja koji tražimo, pa je znači krak ovog ovdje vertikalnog pomjeranja ove ovdje tačke je u stvari 4, pa je vertikalno pomjeranje tačke 1 puta 4, znači da je ono 4. Onda vertikalno pomjeranje, istog vertikalnog pomjeranja možemo naći obrtanje ove ovdje ploče, tako što to pomjeranje podijelimo sa odgovarajućim krakom u odnosu na pol ploče 4, pa je to onda 4 podijeljeno sa krakom koji je isto tako 4, pa dobijamo i da je obrtanje ploče 4, 1 i da je ono u stvari u smjeru kazaljke na satu. Pošto znači ako ova tačka ide nadole, ova ploča se mora okretati u smjeru kazaljke na satu. To označava znači sa delta phi 4 da je jednako isto tako 1. U suštini, obrtanje ove ploče nam nije bilo ni potrebno jer na njoj ne djeluju nikakve sile koje bi vršile rad. Pa tako da tom logikom nećemo ni tražiti, to jest nije nam potrebno ni obrtanje ploče 3, nego nam je još jedino potrebno obrtanje ploče 1, pošto na njoj djeluju dve sile. Znači, obrtanje ploče 1 tražimo iz preko vertikalnog pomjeranja ove ovdje tačke među pola ploče 1 i 2, pa je vertikalno pomjeranje ove ploče nadole i njegova vrijednost je 1 puta raspon je 8, znači odgovarajući krak je 8, pa je vertikalno pomjeranje ove tačke 8. Horizontalni krak tog pomjeranja u odnosu na pol ploče 1 je 2 puta 4 trećine, a to je 8 trećina, pa onda 8 kad podijelimo sa 8 trećina dobijamo da je obrtanje tačke 1, 3 i ono će biti isto tako u smjeru kazaljke na satu. Delta phi 1 je znači jednako 3 i u smjeru kazaljke na satu jer ova tačka ide nadole. Sada kada smo odredili sva obrtanja na osnovu ovog našeg usvojenog parametra pomjeranja, možemo ispisati jednačinu za virtuelni rad koja će onda glasiti, znači posmatramo sve spoljašnje sile koje i gledamo koji rad one vrše uslijed ovog generalisanog pomjeranja. Pa znači, sila od 60 kN, koncentrisana sila koju smo u stvari dobili zamjenom ovog raspoređenog opterećenja, vrši rad na vertikalnom pomjeranju ove ovdje tačke koja se nalazi na ploči 2, pa je vertikalno pomjeranje te tačke jednako obrtanju ploče 2 puta odgovarajući krak tog pomjeranja. Krak ovog pomjeranja je 2 metra jer se sila od 60 kN nalazi na sredini ovog raspona, pa je znači njen rad pozitivan jer djeluje u smjeru pomjeranja, pa je znači 60, pišemo, pa uzmem drugu boju, 60 puta 1 obrtanje i puta 2 da dobijemo to pomjeranje. I onda interesuje nas rad sile od 55 kN, on će isto biti pozitivan, će biti 55 puta 1 je obrtanje ploče 2 i krak tog pomjeranja je 8. Dalje nas interesuje rad sile od 30 kN koji smo isto tako dobili tako što smo ovo ovdje raspoređeno opterećenje zamijenili odgovarajućom koncentrisanom silom kroz težište ovog ovdje trougla. Pa dobijamo da je rad te sile u stvari, on će biti negativan jer je obrtanje ploče 1 u smjeru kazaljke na satu, samim tim horizontalna komponenta pomjeranja ove tačke će biti ulijevo jer se ona nalazi ispod ovog ovdje pola, pa znači ide ulijevo jer se ploča okreće u smjeru kazaljke na satu. Pa znači pišemo minus 30 puta, obrtanje ploče 1 je 3
i krak ovog pomjeranja, znači ako se ovo ovdje nalazi na jednoj trećini, pošto je ovo ovdje isto raspon 4 metra, znači da je pomjeranje ove tačke, znači da je ova ovdje komponenta, to je krak tog pomjeranja u stvari isto 4 trećine, jer je znači ovo sve su, ovo je na trećini raspona, pa je ovdje još 2 trećine od tog raspona, ovdje imamo 1 trećinu, pa ostaje još 1 trećina. Znači, 3, pa pišemo 30 puta 3 i puta 4 trećine. I na kraju interesuje nas još rad sile VA, koju u stvari tražimo. Ona će vršiti pozitivan rad jer djeluje nagore u smjeru pomjeranja vertikalne komponente pomjeranja ove ovdje tačke. Pa će njen rad biti pozitivan, pa pišemo plus VA puta obrtanje 3 i puta krak te sile će biti znači 6 plus još ove ovdje 4 trećine, pa pišemo znači 6 plus 4 trećine i to sve mora biti jednako nuli. Sad iz ove ovdje jednačine možemo izraziti odmah čemu je jednako VA, pa dobijamo da je VA jednako. Ovo ovdje možemo malo srediti i savrat, pa dobijamo 60 puta 2, to je 120, kad pređe na drugu stranu bit će negativno. Pa onda ovo je ovdje isto 55 puta 8, izračunamo, znači 55 puta 8 je 440 po digitronu. Znači minus, kad pređe na drugu stranu bit će negativno, minus 440. Onda ovo ovdje kad pređe na drugu stranu bit će pozitivno i to 3 i 3 se skrati, pa dobijamo 30 puta 4, to je 120 plus znači 120. I onda ovo ovdje što stoji uz VA stavljamo ispod. Znači dijelimo sve sa 3 puta 6 plus 4 trećine. I to kad izračunamo dobijamo. Znači ovdje 120 i 120 se poništi, pa dobijamo u suštini samo minus 440. Minus 0,440. To dijelim sa 3 i dijelim sa otvorena zagrada. Greška sam malo. Idemo iz početka, znači minus 440 podijeljeno sa otvorena zagrada 3 puta još jednom otvorena zagrada 6 plus 4 trećine pa 2 put zatvorena zagrada i dobijamo da je sila VA jednaka minus 20 kN. To što smo dobili negativnu vrijednost sile, znači da smo u stvari negativno pretpostavili smjer, pretpostavili pogrešno smjer njenog djelovanja. Znači da ova sila u stvari djeluje nadole. Znači reakcija ovog oslonca će u stvari biti nadole i njena vrijednost će biti jednaka 20 kN. U narednim primjerima ćemo onda obratiti kako se principom virtualnog rada traži transverzalna sila, normalna sila i moment u proizvoljnom presjeku ovog nosača.